Zahvaljujem Zoltane. Svi vas pozdravljam. I želio bih nakon odrađenih konzultacija sa predstavnicima gotovo svih klubova u Hrvatskom saboru iznijeti naše viđenje i upoznati vas sa razgovorima koje smo vodili na razini klubova. Kao što znate, mi smo raspravili odluku o vojnoj misiji Europske unije u Hrvatskom saboru i odlučivanje o samoj odluci zakazano je 15. prosinca, dakle u idući četvrtak, kada ćemo glasovati u Hrvatskom saboru. Čitavo vrijeme mi u vladajućoj većini tvrdimo da se radi o odluci koja je utemeljena u Ustavu Republike Hrvatske i koja je odluka nastavak prakse vlade Republike Hrvatske, predsjednika Republike Hrvatske i Sabora, kad je u pitanju upućivanje Hrvatske vojske, pripadnika oružanih snaga, u vojne misije. Ona se u ničemu ne razlikuje od dosadašnjih postupaka, osim u dijelu, što je ovo prvi puta, od kada je predsjednik Republike Hrvatske, bilo kao premijer, bilo kao predsjednik, sudjelovao u ovom procesu i prvi puta je onda da se oglušio, odnosno nije odgovorio službeno vladi Republike Hrvatske na njen dopis. Prema tome, u predmetu, kao što sami znate, nema prethodne suglasnosti predsjednika Republike Hrvatske. Tu mogućnost, tu situaciju Ustav je predvidio i tada kada izostane prethodna suglasnost predsjednika vlade, na Saboru je da dvotrećinskom većinom, ukoliko takvu odluku podržava, odluči o samoj vojnoj misiji, da li će je doista Hrvatska uputiti kao jedan vid vojne pomoći Ukrajini, koja je žrtva brutalne agresije od Ruske federacije. Iz same rasprave koju smo vodili u Saboru, mi smo u klubu vladajućih stranaka odlučili da se održi jedan konzultacije sa svim strankama i mi smo sa klubovima tu konzultaciju odradili. Znajući iz same rasprave, otprilike smo iščitali stavove svih klubova u Hrvatskom saboru. Koliko smo, koliko mogu otprilike iz ovih konzultacija zaključiti, stranke su otprilike na sličnim stavovima koje su iznijeli u samoj raspravi. Ono što bih istaknuo, to je bila naša dobra volja da na tragu zaključka kojega je predložio Hrvatskom saboru SDP i zeleno-lijevi blok u Hrvatskom saboru, da taj zaključak uključimo u samu odluku na način da određene komponente tog zaključka koje se mogu smatrati civilnoj pomoći Ukrajini, kroz programe i komponente ove vojne misije, doista uključimo u tu odluku. Tu se radi dakle o razminiranju, o sanitetskoj pomoći, o pomoći ukrajinske vojske na kibernetičkoj sigurnosti, podizanje kibernetičke sigurnosti ukrajinske vojske i pomoć u međunarodnom humanitarnom pravu kroz resocijalizaciju žrtava Ukrajine, s obzirom da ta komponenta je i onako predviđena kroz civilnu komponentu vojne misije, na način da postoje tri programa, program za žene u ratu i miru, program za mlade u ratu i miru, program za djecu u ratu i miru. Dakle, te tri komponente, ta tri programa, jesu sastavni dio vojne misije.
I nama je to bio na određen način mogućnost da kroz ovu odluku uključimo i ono što je predložio zeleno-lijevi blok i što je predložio SDP. Nakon takvog našeg prijedloga, kao što su vas izvijestili predstavnici jednog i drugog kluba, oni su ostali na stajalištu da ne prihvaćaju prijedlog odluke, jer je ona kao vojna misija i nisu, za njih ona nije prihvatljiva, takav oblik vojne pomoći Ukrajini, što znači da ostaju na svome stajalištu i da ne žele da se na takav način Hrvatska uključi u tu vojnu misiju Europske unije. Ja sam rekao i njima i svim klubovima da je ova odluka nastavak i provedba praktično deklaracije Hrvatskog sabora koju smo donijeli gotovo jednoglasno uz jedan suzdržani glas u Hrvatskom saboru, gdje smo kroz samu deklaraciju i obvezali vladu da pruži pomoć ukrajinskom narodu. Kako ja često puta dosta pažljivo bilježim naše sastanke koje provodimo, pa sam u svojim bilješkama malo pročitao i sastanak u Banskim dvorima koji je održan na poziv predsjednika vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića sa svim oporbenim klubima koji su se i odazvali, to je bilo svega 4 dana nakon tog napada i tamo je naznačeno kako će Hrvatska se uključiti sa vrlo jasnom vojnom pomoći u pružanju i osiguravanju određenog dijela vojne opreme, naoružanja, pješadijskog streljiva i tako dalje. I tada na takav jedan predlog nije bilo iskazana nikakva dilema da je potrebno pomoći ukrajinskom narodu. Mislim da smo i kao država kroz krimsku platformu koja je održana ovdje u ovom parlamentarnoj dimenziji, koja je održana u Zagrebu, se jasno opet očitovali kao država koja je spremna maksimalno učiniti kako bi pomogli ukrajinskom narodu i da je i ova odluka, dakle, na tragu svih aktivnosti koje je hrvatska vlada i vladajuća većina, a ja bih rekao i veliki dio oporbe podržavao sve do ovakve jedne do ove odluke koju su onda sada problematizirali. Ono što mi se čini da nakon ovih konzultacija mogu podijeliti sama, to je da više nitko od oporbenih klubova ne postavlja pitanje ustavnosti. Dakle, to ja nisam iz tih razgovora, bar to nije navedeno kao važan razlog, niti kao razlog, nego čini mi se da oni koji ne podržavaju u meritumu, dakle ne podržavaju vojnu misiju, ne zbog toga što ovakva odluka nije u skladu sa Ustavom, nego zato što se ne slažu sa sadržajem same odluke, a to je da Hrvatska ova 4 modula koju je predložio, to treba reći, glavni stožer Hrvatske vojske. Dakle, nije ovo samo politika je podržala, jasno, takav jedan prijedlog, ali je o tome kakvi će moduli biti, u kakve će module se Hrvatska uključiti, a to je, dakle, nazočnost stožernih časnika Hrvatske vojske na stručnoj i operativnoj razini u tom multinacionalnom zapovjedništvu, to je drugi koji se odnosi na obuku, instruktažu, koji se odnosi na obuku ukrajinskih vojnika, do činesatnije na području država koje su prije svega Njemačkoj i Polskoj, koje su članice istočnog krila Europske unije. I ovaj civilni dio koji se odnosi na tu pomoć. Dakle, to je ono što je tom odlukom obuhvaćeno i što je bilo po nama jasno i što smo i očekivali da će se u Hrvatskom saboru doista i usvojiti, s obzirom da je Ustavom predviđeno da je Hrvatski sabor sada, kada nema te suglasnosti, kao svojevrsni arbitar koji odlučuje sa dvotrećinskom većinom o prihvaćanju takve jedne misije. Tako da će se konzultacije sa dijelom oporbenih klubova nastaviti do idućeg četvrtka i da ćemo još vidjeti kakve su mogućnosti da se
da se onda pristupi glasovanju i utvrdi dvotrećinska većina u Hrvatskom saboru. Evo.